Da, dobro došli u The Forest. Išao sam na ovaj otok sa splavnem što se nalazi na njemu. Ali sam zapeo za nešto neobično. Pogledajte, ne mogu se pomjeriti. Za šta sam zapeo? Ne pomjeriti. Vidim neke špage, tu neka greda privezana. Rekao idemo uključiti live. Ne live, snimanje da imamo. Šta se to nalazi tamo dole? Daj mi. Ne treba mi ništa, daj mi svijeki robično. Da bi tu ljudi bila svezana greda, neće džabe biti svezana. Ja ulazu nekakvu špilju smo našli, ajmo istražiti. Šta bi tu moglo biti u pola mora? Svezana greda, pa neće džabe biti svezana tu. Samo da me ne napadne nešto. Ja ulazim u nekakvu špilju. Dopalim u paljačku. Šta će u paljački, imam lampu. Pozi ovo. Ja sam uspio od... Mora unići u špilju nekakvu. Ja sam je crkla lampa, jebi ga, ali imam ja svoju lampu. Neka slika je na zidu, ali... Neće moći pokupiti, baš moramo ići dolje. Vrati se, vrati se. Nazad, pajdo. Viš, tu ima nekakvu oko. Neke slike sam našao. Ajde, uzmi to. Glave što visi. Zašto mi ne da pokupiti? Probat ću maknuti ovo dijelo. Normalno treba pisati x-ić. Da ih pokupim, ali... Nešto mislim. Zbagalo. Evo ga. Iz daleka moraš. Šta je to? 3 od 4. Nemam pojma. Idemo mi ljudi dole. Sad kad sam pokupio sliku. To je nekakav tajni prolaz u moru. Ma kako more ne ulazi tu? A čuje se voda, ima da li nešto. Samo da nema živih. Znači odmah sjekiru do. Ovu glavu, to mi najjače oružje. Evo nekakav papir, ali to ne mogu pokupiti. Šta je tu? Nacrta ne poznam. Možda neke klopke ili nešto. Pogledajte koliko tu imam. Papira koliko hoće. Sve neko izlijepio s tijem nekakvim papirima. Evo mogu vidjeti. Aha, to je nešto za gradit. Ej, pa to je super. 4 strele. Gdje da vidim? Šta sam novo našao? Negdje moraju imati ljudi nešto novo zapraviti. Evo tata i sin. To bi bili mi. Pazi ovo! Glider, moću letit. Samo s koje planine ću skakat. Nije ni važno. Pazi ti ovo, moći ćemo napraviti glider da letimo. 6 strijela, 32 štapa, 8 konopa, 8 zeceva, jedna njihova glava i 2 ruke. Baš ćemo probati to napraviti čim iziđemo ovaj. A šta je ovo? Toranj. Vjerojatno toranj s kojeg bi ja trebao letiti. Ali... 317 drva, napravit ćemo i tu imamo motorku, brzo će to ići. Hajmo mi ljudi van. Idemo van. Evo strijeli, vjerojatno 4 strijeli to mora praviti. Mislim da je to to. Ljudi, ovo je genijalno.
Hajmo van. Nema više ništa. Ovo je ljudi genijalno. Samo ne znam gdje ćemo točno u šumi to postaviti. Ali to je ludnit. Moćemo letit kud god hoćemo. To će negdje u šumi napraviti. Ja dva čekam da letimo. E sad, zašto nema neko specijalno mjesto, ne znam. Bilo bi bolje kad bi postojalo nekako mjesto određeno gdje bi ja to trebao staviti, ali nema. Ja bez veze Vesle našao rupu, zamislim. Što ste da nisam išao, ne bi to nikad našao. Sad ću otvoriti kartu da vidite vi gdje se to nalazi. I ovako tu negdje na kraj mape skroz. Morate naći užat. Gdje je to da otvorim? Kakvi signali, ja ovo sos. Gdje mi je sad to? Jel fali tu koja strana? Ovo je 2 od 4, dobro. 3 od 4. Ali to znači da meni fali 1. Sad dole nisu bile. Negdje moram pronaći ljudi 1 od 4. Mislim, ja to mogu tako praviti, ali i 3 od 4. Ali ne znamo kuda bi ja trebao odletiti s time i što ću ja tamo vidjeti. To bi bilo ljudi to od ovog videa, nadam se da vam se svidio tajni prolaz i sve što smo našli, a u idućoj epizodi ćemo onda to praviti.